život u drugoj zemlji i prilagođavanje na novo okruženje dolazi se puno izazova. Predrasude, diskriminacija i mržnja prema drugima i drugčima, sve su to ružna naličja većine suvremenih društava i Hrvatska u tome nipošto nije izuzetak. Foreign migrants face a lot of issues in Croatia, especially when handling or dealing with the permanent residence and citizenship. They have to take a lot of time and money invested in traveling around Europe because we do not have representation of embassies in Croatia. The lack of employment opportunities for high-skilled third country citizens like myself is a problem that needs to be addressed. Despite being here for a year now, I haven't been able to find a job in my field. Instead of working, unfortunately, I have spent a lot of time dealing with bureaucratic obstacles and rigid administration. U Hrvatskoj strani studenti i studenti izbjeglice suočavaju se s različitim problemima. Prije svega postoji nejasnoća oko upisa, ali i pri pristupanju studentskim pravima. Ja već nekoliko godina osobno pokušavam identificirati te poteškoće i ponuditi moguća rješenja. Cilj nam je ovdje olakšati proces upisivanja i općenito studentski život. Izbjeglice su osobe koje trebaju sjediti za istim stolom kao i donositelji odluka i trebaju utjecati da politike koje se tiču usluga i prava koje one imaju jednako kao i obveza budu kreirane prema njihovim potrebama, mogućnostima, željama i sl. Mislim da je to nužno ukoliko istinski želimo kreirati i doprinijeti jačanju interkulturnog hrvatskog društva. Ja mislim da je integracija dvosmjerni proces u kojem ne mijenja se samo osoba koja je došla u neku veću sredinu, nego se ta veća sredina prilagođava i mijenja i ima benefit, ima korist od tih novih sadržaja koje dobiva izvana. Imamo pravo za život bez diskriminacije, pravo na jednak pristup uslugama za sve. Te zato trebamo raditi zajedno za bolje zdravstvo. We need to work together for a better connectivity. We have to advocate together for better employment opportunities in Croatia. Trebamo djelovati zajedno za bolje obrazovanje. Trudimo se zajedno za bolje društvo.